Pa evo, vratio sam se u dvoranu nakon možda jedne malo za mene duže pauze, za neke malo kraće pauze nakon onog olimpijskog finala u Parizu i nakon malo težeg pada i cijele te situacije sam si uzeo za sebe malo duži odmor da se rekuperiram i odmorim i evo, vratio sam se u dvoranu, krećem sa treninzima i sa nekakvim prvim laganim pripremama za novi olimpijski ciklus. Plan je da stvarno ovaj jedan prvi dio tih priprema odradimo jako, pod navodnicima lagano, ali zapravo polako i ozbiljno, zato što imam ipak još uvijek od posljedica od tog pada, malo lakat, malo više rame na kraju nastradalo, ali sve ćemo to sa pametnim i polaganim treninzima dovesti u red. I onda onog trenutka kada se fizički vratim u pravu formu i kada to zalječimo, možemo krenuti opet na spravu, na preću. Evo, novi olimpijski ciklus donosi opet i nova pravila, promjena zapravo se događa velika, sa 10 elemenata vježba pada na 8, moramo puno toga opet mijenjati i razmišljati kako složiti uopće novu vježbu za novi ciklus i za to će treba dosta vremena, tako da ćemo trener i ja morati dobro razmišljati mjesecima kako da to najbolje složimo, ali zato imamo i tu prvu uvodnu godinu u novom olimpijskom ciklusu, da to pohvatamo, da sve sjedne na svoje, tako da evo ja stvarno vjerujem da ću se fizički vratiti u svoju top formu i da ću moći opet složiti jednu vježbu koja će na jednoj svjetskoj, prvo europskoj pa onda i svjetskoj razini biti jako dobra i da ću biti u onom najboljem svjetskom vrhu, da se mogu opet boriti za nove velike rezultate. Već ih puno imam, ali s obzirom da imam veliku želju odraditi barem još ovaj ciklus, mislim da onda je najbolje što mogu je dati sve od sebe i složiti novu vježbu za novi ciklus i boriti se sa najboljima.